Grafička zanimanja, nekad teška i prljava, danas digitalizirana i automatizirana. Grafika nisu samo novine i knjige. Grafika je sve prisutna, a papirna ambalaža je u stalnom usponu. Prema podacima Hrvatske gospodarske komore i Hrvatske udruge poslodavaca, u ovom trenutku na tržištu rada nedostaje više od 300 djelatnika u grafičkim zanimanjima. Upiši školu za grafiku, dizajn i medijsku produkciju i postani grafičar tiska ili dorade.